Dobar dan svima. Danas ćemo koristiti FMS logo kao kalkulator. Često ljudi kad žele izračunati nešto složenije računske operacije posegnu za kalkulatorom kojeg možete naći unutar Windows 10 ili bilo kog drugog operacijskog sustava ili imate kalkulator na svojim smartfonovima, mobitelima. Dakle, standardni kalkulator može promijeniti naravno i obliku znanstveni kalkulator ili pretvornik valuta i sl. Mi ćemo koristiti standardni kalkulator kad bismo htjeli izračunati nešto složeniju računsku operaciju koju ne možemo sami na pamet izračunati. Međutim, kako bismo se pripremili za uporabu loga kao kalkulatora, moramo najprije vidjeti kako logo može ispisivati rezultate ili riječi ili rečenice i koje su komande koje nam za to služe. Kao prvo ćemo naš logo pretvoriti u nešto bolji oblik za računanje. Pri tome ćemo povećati komanderski udio u sučelju loga, a smanjiti grafički dio. Idemo početi s prvom komandom koja se zove print. To je njezina puna inačica print. Međutim, možemo koristiti i samo inačicu skraćenu PR. Dakle, ukoliko želimo da mi logo ispiše neku riječ, onda tu riječ moramo navesti sa početnim navodnim znakom i upisati riječ koju želimo da logo ispiše u komanderskom dijelu. Nikako nije dobro stavljati drugi navodni znak jer se onda radi o grešci. Dakle, samo prvi navodni znak i jednu jedinu riječ. Ukoliko pritisnemo Enter, mi ćemo dobiti kao rezultat ispis riječi rijeka. Ponovimo, znači print, stavimo navodni znak i napišemo riječ koju želimo da nam logo ispiše. Stisnemo Enter i dobit ćemo ispis. Ukoliko želimo da nam logo ispiše rečenicu, moramo naravno opet upisati PR ili print i u uglatim zagradama rečenicu. Moramo obavezno zatvoriti uglate zagrade i na taj način će print ispisati čitavu rečenicu koliko god je ona duga. Nemojmo zaboraviti zatvoriti sa zatvorenim uglatim zagradama rečenicu. To jest, rečenica mora upisati unutar otvorene uglate zagrade i zatvorene uglate zagrade. Ukoliko stisnemo Enter ili kliknemo na izvrši, print će ispisati rečenicu koju smo zadali u uglatim zagradama. Naravno, logo može ili kornjača može ispisivati također i brojke. Dakle, upišemo print i dovoljno je samo napisati brojku koju želimo dobiti u komanderskom dijelu. Postoji još jedna inačica ispisa, a to je ili komanda za ispis, a to je komanda koja ispisuje u grafičkom dijelu, upravo tamo gdje se nalazi kornjača. Dakle, ako umjesto print 1, 2, 3 upišemo label ili label, dobit ćemo ispisanu brojku 123 na mjestu gdje se trenutačno nalazi kornjača. Također, ukoliko okrenemo kornjaču i pomaknemo je za 100, promijenili smo poziciju, ali smo promijenili
i usmjerenje glave kornjače ili heading kornjače. Dakle, ukoliko napišemo, želimo da nam logo napiše recimo rečenicu Rijeka je grad, umjesto printa upišemo komandu koja to radi u grafičkom dijelu i opet moramo rečenicu staviti u uglate zagrade. Izbrisat ćemo trenutačno ono što imamo u grafičkom dijelu sa komandom clean na način da kornjača ostaje u istoj poziciji i istog usmjerenja glave, to jest headinga. Pokušajmo sada konačno natjerati kornjaču ili logo da nam izračuna nešto. Naravno, koristit ćemo print komandu kao što smo to činili i kod print rijeka. Moramo napisati print i računsku operaciju koju želimo. Rekli smo ako imamo nešto složeniju računsku operaciju kao što je 123 puta 321, dobit ćemo rezultat 39.483. Naravno, umjesto kalkulatora logo to može napraviti umjesto nas ili umjesto kalkulatora, a koristivši se programiranjem. Znači, pišemo print 123, upisujemo računsku operaciju koju želimo primijeniti, zvjezdica je za množenje i 321. Ukoliko usporedimo, stisnemo Enter, logo je izračunao rezultat 39.483. Međutim, bitno je shvatiti na koji način logo funkcionira. Što će se u ovoj liniji najprije izvesti? Najprije će se izvesti zapravo sama računska operacija ili množenje. Ovo je posebna komanda. 123 želimo izmnožiti sa 321. Kada se ta komanda izvede, nakon izračuna rezultat će se predati komandi print koja će je ispisati na zaslonu u komanderskom dijelu. Naravno, to isto možemo i pomoću komande label. Dakle, label 123 puta 321 će ispisati rezultat 39.483 u dijelu gdje se trenutačno nalazi kornjača u ovisnosti o usmjerenju. Kao što možemo množiti, naravno možemo i zbrajati, dakle pr ili print. Želimo zbrojiti dva broja, 34 plus recimo 6. Stisnemo Enter i dobijemo naravno 40. Također dijeljenje je moguće uporabom, znači znaka kroz za dijeljenje i 3 kao broj s kojim želimo podijeliti 900. Ukoliko zaboravimo napisati print ili label, dobit ćemo poruku koja nam govori ne kaže što da napravim s 300. Znači 300 je rezultat koji je dala računska operacija, međutim mi nismo napisali što želimo da se dogodi sa tim rezultatom. Dakle, ne možete zaboraviti nego print ili label, nego morate upisati prije toga print 900 podijeljeno s 3 kako bi dobili rezultat. Da pojasnimo nešto bolje, računska operacija 900 podijeljeno s 3 je izvedena, međutim rezultat je ostao u memoriji računala i zato moramo reći što želimo postići s tim rezultatom. I pokažemo još jedan primjer. Upisat ćemo komandu print i stavit ćemo 34 plus 6 podijeljeno 2. Što će biti rezultat? Kad bismo razmišljali kao ljudi, onda bismo išli izračunavati 34 plus 6, što bi značilo da ćemo dobiti rezultat 40 i podijeljeno sa 2 je 20. Međutim,
Matematičari znaju da je računska operacija dijeljenja prioritetna i da se najprije mora obaviti ona. Tako da će logo uzeti u obzir pravila matematike i izračunat će upravo nešto drugo nego što smo mi očekivali, a to je 37. Na koji način se to događa? Znači 6 podijeljeno sa 2 se najprije izračuna, to je 3, i onda se tek taj 3 kao rezultat zbroji sa 34. Zapravo imamo dvije računske operacije ili dvije komande, najprije dijeljenje i zbrajanje. Kako je dijeljenje računska operacija koja ima prednost nad zbrajanjem, onda je ona i izvedena najprije. Evo toliko ukratko o tome kako možemo logo naravno koristiti kao kalkulator. Hvala na pažnji.